Najprije vas sve srdačno pozdravljam i evo sad postavio bi jedno pitanje. Evo, iznenadio sam se kad sam vidio znači na pozivu i na službenim strancama grada Gospića službenu pozivnicu koju smo i danas dobili 20 godina grada Gospića. Ja pitam jednu stvar sada ovdje odgovorne osobe koje su dale na tiskanje, to od kada je grad Gospić evidentiran kao grad, da li grad Split slavi 1000 godišnjicu i tako dalje, da li je 20 godina grada Gospića od dana ustrojenja, znači službenog grada Gospića po ovome sazove, jer grad Gospić je postajao i prije 70-80 godina, a prvi put se spominje ime, sada upoznam sve ovdje nazočne, čini mi se 1604. godine. Eto, to su neke stvari koje su kontraproduktivne za promidžbu grada Gospića na taj način, jer se ne treba obilježavati dan ustrojavanja od neovisne Republike Hrvatske, nego od dana postojanja grada. Sljedeći primjedbu koju bi stavio također na službenim stranicama grada Gospića, u kojoj se u ustrojstvu grada Gospića spominju svi vijećnici i njihova stranačka pripadnost, da se spominju, na primjer, evo sad kad otvorite službenu stranicu, osobno gledajući, znači, pojedinci su članovi 4 stranke, pojedini 2 i tako dalje. Osobno ja nisam član SDP-a, nego Hrvatske narodne stranke. Druga stvar je, nije bitna koalicija na kojoj smo mi zajedno učestvovali na izborima, nego koje se član stranke u gradskom vijeću i koju opciju predstavljaš u gradskom vijeću. Znači, to su primjedbe na službenu stranicu grada Gospića i odluke koje upravlja webmaster ili tako neko. Sljedeće moje pitanje je baš pitanje, znači, gradskim tijelima. Kada se će popraviti ograda na starom Gospićkom mostu koja je više od 6 mjeseci ugrožava pučanstvo koje prelazi preko toga mosta? Spomenuo bih samo, evo, ovako gledajući. Pitanje, znači, što se tiče pitanja, znači, kada je... Da, dva su pitanja, znači. Kada će se promijeniti na službenim web stranicama nazivi političkih stranaka koje predstavljaju vijećnici? I sljedeće pitanje, kada će se popraviti ograda na starom mostu na rijeki Novčice koja ugrožava promet pješaka? To je to. Lijepo, poštovani gospodine Petri, poštovani gospodine predsjedniče. Naravno, ovo prvo pitanje možete gledati iz dva kuta. Bio bi ovaj, naravno, promidžbeno i turistički, da svako razuman razumije da jedan grad ne postoji 20 godina u smislu sa malim g. Ovo je grad kao institucija koji je formiran 93. sukladno tada zakonu o lokalnoj, odnosno tadašnjoj regionalizaciji. Znači, od 93. postoji grada. Prije toga je postojao kao općina ili kao dio zajednice općina. Mi ćemo vam na svečanoj sjednici najavljujem predstaviti monografiju grada Gospića koju je izradio Institut Ivo Pilar, pa ćete u monografije predstavljanja, znači, povijest grada od njegovih osnutaka, odnosno prvog spomena grada Gospića do današnjih dana. Može se ova stvar gledati na dva načina, mislim da zdravi razum nalaže da 20 godina da je nemoguće, da ne bi da smo u Kini, evo to je možda tamo moguće, tamo grad za 20 godina ima 20 milijuna stanovnika. Što se tiče stranačke pripadnosti, tu se slažem, ja se ispričavam, mi smo uputili i dopis klubu vijećnika gdje je gospodin Starčević, nezavisni vijećnik, klub HSP-a, HSLS-a, da nam se očituju koje stranke član zbog tako je, jeste, a ovdje je pogreška očigledna, ja se ispričavam, evo, ispravit ćemo tijekom sutrašnjeg dana. Što se tiče ograde, mi u subotu imamo jednu radnu akciju, pošto je vodostaj Novčice visok, zamolit ćemo ronioce, odnosno Hrvatsku gorsku službu koji su zato opremljeni, zbog visokog vodostaja nismo mogli, ne ulazim ono što je bilo prije, ja imam mandat sada, izvadit ćemo ogradu, to je kovana ograda, jel, bilo bi šteta da se mijenja na neki drugi alternativni način, nego da bude izvorno ta, i u najskorije vrijeme, znači prije dana grada, bit će vraćena, tako da će i u funkcionalnom, sigurnosnom i estetskom smislu ograda starog mosta biti kao prije. Također ima tamo i nekih problema kod ulaza na onaj nogostup na mostu kod oko granitnih ploča, to ćemo također popraviti tako da ne bi došlo do problema, da bude most u optimalnom stanju. Evo, hvala vam lijepo. Hvala lijepo.